lažnih vijesti, Crna Gora danas se suočila sa upravo jednom takvom. Agencija Mina jutros je objavila fotografiju za koju su tvrdili da im je poslala jedna građanka. Agencija je navela da je fotografija nastala na Gorici, a da je osoba koja je fotografiju napravila 3 dana uzastopno sretala životinju sa fotografije. Tragom objave pozvali smo kolege tražeći potvrdu vjerodostojnosti, odnosno odgovore na pitanje da li su provjerili izvor i da li su sigurni da je fotografija nastala u Crnoj Gori. Na oba pitanja odgovor je bio da garantuju autentičnost, a da osoba koja je poznata njihovoj redakciji ne želi da se pojavljuje u javnosti. Potom smo fotografiju ponijeli najboljem herpetologu, odnosno stručnjaku za reptile u Crnoj Gori. Stručnjakinja nije imala dilemu da je na fotografiji krokodil. Imala je ogradu da je sa fotografije teško utvrditi detalje, ali da je svakako uslikan krokodil. Na naše pitanje kako bi se krokodil mogao naći na Gorici, iznijela je i pretpostavku da je najvjerovatnija verzija kako je pobjegao nekom nesavjesnom vlasniku ili da ga je vlasnik pustio u prirodu. Saznali smo također da u Crnoj Gori ne postoji zakonska zabrana držanja ovakvih životinja. Pozvali smo potom inspekcije i službu spasa da vidimo da li je slučaj prijavljen i da li su izlazili na teren. U međuvremenu, članice Centra za proučavanje ptica pokušale su i uspjele da nađu životinju sa fotografije na Gorici. Riječ je zaista o krokodilu, ali gumenoj igrački. Tako je lažnom vješću u zabludu dovedena javnost, stručnjaci i naše kolege.